Ćao svima i dobrodošli u moj YouTube kanal. Danas se nalazimo u mojoj kuhinji, pošto ćemo danas spremati baklavu, i to na dva načina. Kao što znate, bliži se kraj Ramazana, što znači da slijedi Bajram, i to za dva dana. To jest kad budete vi to gledali, je to sutra. Tako da želim vam eto pokazati kako ja to spremam baklavu. I možemo preći na radni stol. Prvo ćemo praviti rolovanu baklavu, za nju nam je naravno potrebna jufka, orasi, ulje, jogurt, jaja, griz, šećer, zatim pecivo i vanilin šećer i limun poslije za zaljev. Ja ću vam cijeli recept napisati i u opisu videa i naravno na videu da vidite koliko ide čega. Ja ću inače praviti pola smjese zato što želim posle od ovih pola jufki da napravim drugu baklavu. Evo prvo ću ja napraviti agdu da se to polako krčka dok ovdje pravimo baklavu. Za agdu nam je potreban naravno šećer, ovdje ima otprilike 700 grama, zatim jedan limun, ovdje ima 10 ovih šoljica ovakvih vode i potreban nam je jedan vanilin šećer. Sad ću napraviti smjesu za baklavu. Prvo ću staviti dva jaja i dvije šoljice šećera i dobro izmutiti. Sada u ovu smjesu ide jedna šolja ulja i jedna šolja jogurta. Zatim idu dvije kašike griza i jedno pecivo. I sve to dobro izmiješamo. Evo, ja sam ovdje pripremila sad smjesu i iznijela sam orahe. Ovdje sam stavila ovaj papir i uzimam prvu jufku, ovako, i svaku jufku premazujem sa smjesom i posipam sa orasima. Sad ću napraviti još dvije takve jufke, znači za jednu roladu ja iskoristim tri. Evo, sad je vrijeme da mi zarolamo baklavu, tako da ja uzmem ove krajeve prvo, malo samo zavijem unutra. Na jednoj i na drugoj strani, ovako. I nježno zavijam. Znači, ne pritiskam ništa, samo nježno zavijam. Sad kad dođem ja na kraj, namažem samo ovaj dio malo, kako bi mi se zalijepila dobro, da se ne odvije slučajno. I prebacim je u tepsiju. Evo, ja sam napravila dvije rolade, tako da ću sad samo malo zarezat. Neću skroz je izrezat.
Ovde mi je malo još ostalo ove smjese, tako da ću je samo namazat. I sad ide da se peče, a mi prelazimo na drugu baklavu. E sad, za sljedeću baklavu potrebne su nam naravno kore, zatim imamo cijele orahe, hurme i suhe šljive. Ja sam ovdje već napunila, znači napunite i hurme i šljive sa orasima i idemo na pravljenje baklave. Evo, ja sam sad izrezala jufku na ovakve trakice i svaku ću premazat sa istopljenim maslacem. Ovako, i stavljam ovdje na početak hurmu i zavijam je u trokut. Ovako, i redam u tepsiju. Evo sad, kad sam napravila ja i drugu baklavu, ona prva se je već ispekla, tako da ovu ću ja samo namazati još sa ostatkom maslaca. Peče se otprilike dok ne porumeni, ova je baš brzo gotova. I nakon toga, kad budu oba dvije pečene i ohlađene, kao i Agda, znači sa mlakom Agdom, prelijem oba dvije baklave. I to je to. Eto, gotove su oba dvije baklave. Nadam se, eto, da ćete i vi probati ako vam se je svidjelo. I ovim putem želim da čestitam svima koji slave Bajram, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Iako, eto, ne valja čestitati unaprijed, ali nema veze, čestitka je od srca. Tako da, eto, nadam se da se vam je svidio ovaj video. Ako jeste, lajkujte ga i subscribe na moj kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ćao!